Osječki mačevalački klub Dmitar Zvonimir organizirao je jedinstveni cjelotjedni trenažni program pod nazivom Osijek Fencing Camp 2020. a koji je logičan nastavak zbog korona krize otkazanog 5. međunarodnog kupa grada Osijeka u sportskom mačevanju. Klub Dmitar Zvonimir suradnje s Mačevalačkim savezom Zagreba i Hrvatskim mačevalačkim savezom organizirao ovaj kamp u sklopu priprema za narednu natjecateljsku sezonu. Bila je velika pauza, zadnji su turniri bili početkom ožujka i na svjetskoj razini je prestala svaka aktivnost. Mi smo tokom ljeta počeli nekakvim treninzima individualnim uz epidemiološke mjere i ovo okupljanje smo osmislili stvarno pripremom nekoliko mjeseci, a pripremamo se za predstojeću sezonu koja će se početi sa domaćim turnirima. Prvenstvo Hrvatske koje u biti se odnosi na prošlu sezonu će se održati u Zagrebu u 10. mjesecu za sva tri oružja, floret, mač i sablju, i mi se ovdje konkretno pripremamo za prvenstvo Hrvatske u maču. Javili smo se Zagrebačkom mačevačkom savezu koji je prihvatio ideju i tako je to krenulo. Dakle, kolegica je rekla okupljanje nacionalne reprezentacije, da, ali na poziv našeg kluba Hrvatskom mačevačkom savezu, da bismo htjeli da u kampu bude nekoliko reprezentativaca, danas ojačaju. No, odazvao se jedan jako lijep i veliki broj, tako da mogu reći da je ovo doista okupljanje hrvatske reprezentacije u maču, čime smo ponosni. Ovdje, kao što vidite, dominiraju Osječani, jer gotovo 35 osječkih natjecatelja. Kamp se sastoji od tehničko-taktičkih sklopova obuke, a u njemu sudjeluje više desetaka natjecatelja i trenera svih uzrasta, od kojih je njih 20 iz Zagreba, Splita, Poreča i drugih mjesta iz Hrvatske, te Slovenije i Srbije. Pa ja sam se sad vratio sa studija prve godine u Americi i meni je to bilo jako loše, ta stanka koja je trajala možda 3 mjeseca i naravno ispao sam iz kondicije. I kad sam se vratio u Zagreb počeo sam trenirati, ali onda je tu bila opet stanka zbog COVID-a i sad ovaj kamp mi dođe, mi super pomaže pri pripremi i naravno tako mogu biti siguran da ću biti spreman i ugrijan, ajmo reći, za novu sezonu. Tokom korone sam uspjela održati formu, tako da uspijevam odraditi ovdje treninge. Imamo treninge i za mlađe i za starije, posebno organizirane, i stvarno se drže svih restrikcija, tako da niko nije ugrožen, držimo razmak i sve pet. Od Osječana članovi reprezentacije su Ivan Mikodanić U17, 2B reprezentativke Iva Buđaki i Mara Jukić U17 te Helena Lušić U20. Meni je dosta bilo teško tijekom ove stanke, nismo imali treninge, no sad kad smo se svi okupili u ovakvom broju vrlo sam sretna i zadovoljna. Puno radimo, imamo 2 treninga dnevno i jedva čekam da nova sezona krene. Mačevalački Osijek Fencing Camp traje do nedjelje 30. kolovoza u tunelu dvorane Gradski vrt.